Gospodine Orešković, dobro večer na kraju ovog vašeg kratkog puta i boravka u Banskim dvorima, iako ćete još jedno vrijeme biti ovdje. Šta danas kad ste dali, kad su smijenili, zahvalili ste obitelji, svim, šta vam je supruga rekla? I love you. Evo, ukratko. Dala mi podršku kao od prvog dana i da se držim i samo najlepše reći. Kad ste shvatili da je konačno HDZ odlučio da vas smakne ili da vas smijeni? Kad ste shvatili? Je li to... To je dobro pitanje. Ja mislim da ono, naše odnose, mogu reći, između sebe i gospodina Karamarko, tu već zadnjih dva mjeseca u principu ne razgovaramo ili vrlo rijetko. Pa kad ste zadnji puta razgovarali? Mislim na sjednicu vlade kad smo bili ono zajedno, kako smo to nismo baš razgovarali, nego ono je to je ovako, bili smo zajedno, ću reći, tako da, da smo baš razgovarali i rješavali, ne mogu se sada sjetiti. Dva mjeseca u ali principu. Ali kad ste shvatili, ok... Ma tu negdje, ja bih čak već rekao da nešto tu mogu reći, evo, možda od onoga vremena kad sam donesao odluku oko Lesove, već i tu su malo bile malo drugačije odnose. Ili sam donesao sam tu odluku. A INA MOL, da li je i to presudilo? A INA MOL, mislim, oko INA MOL, ja sam vrlo jasno svoj stav komunicirao. Ja sam oko arbitražu rekao da to treba ići do kraja. Ja sam se počeo angažirati sa našim advokatima, sad sam se počeo poznati sa financijskom situacijom i počeo sam, mogu reći, formulirati svoje nekakve stavove. Tako da, imamo se možda svoje stavove oko evo arbitražu, neki drugi u HDZ su možda nekakve drugačije stavove. Da li se Tomislav Karamarko umiješao, petljao, sugerirao vam na koji način treba voditi taj slučaj ili ne, vam je ne, dao ne, nije, ma nije, mislim to arbitraža, to neki u HDZ su dali svoje mišljenje, ali u vezi sukoba interesa ne bi previše komentirao, mislim da je... Inače ću vam reći, da li on imao jasno, želju da se tu, da stavi ruke na taj slučaj ili je to vama pustio? Mislim, svi znate ovakve riječi okolo INE da tu je bilo, opet, moja stav je bila vrlo jasna, neki drugi HDZ su komentirali malo drugačije i to je opet u javnost. Tu nismo ja i gospodin Karamarko, nismo li nekakve diskusije rasprave okolo INE, on se povukao da se tu neće uključiti u nekakve odluke što je reč okolo INE i onda sam se ja tu angažirao da ću ja preuzeti pregovore i da ću početi definirati taj pregovarački tim i da ću pokrenuti taj proces. Sad na kraju, nakon ovih 146 dana, toliko ste predsjednik vlade, imate, kažu ljudi iz biznisa, sjajnu karijeru, 6 godina ste bili ovdje, u istinu Hrvatsku slabo poznajete, te političke procese. Gdje vam je bila, jeste sad razmišljali, gdje vam je bila pamet pristat biti predsjednikom vlade? Ja sam tu došao i možda to je malo drugačije. Neko koji možda i... Pored starih lisaca, iskusnih... Opet, ja ću reći, mislim, neko koji je opet odrastao vani, tu sam, sami ste rekli, možda sam bio predsjednik Plive 3 godine, 6 godina sam opet živio tu u Hrvatskoj. Taj možda naš, možda malo drugačiji mentalitet nego što je možda u Hrvatskoj ljudi prepoznaju. Neko koji ima šaru priliku pomoći svoju državu, možda taj Kennedy factor, mogu ja to zvati, gdje ono na kraju ne pita šta može država raditi za vas, nego šta možete vi raditi za vašu državu. Ja sam došao sa najbolje namire, ja sam nekako vidio situaciju da možda tu mogu pomoći i to je jedan izazov. Ja sam prvog dana u Saboru rekla da sam čovjek koji je spreman izazove. I to nije moj prvi izazov i neće biti moj i zadnji. Tu sam mogu reći da ovo sam ogromno iskustvo. I tako i od svakog izazova uzmem nešto pozitivno. I od ovoga ću uzeti nešto pozitivno također. Kažete, i to će biti sljedeći izazov i da li je sljedeći izazov kad se odmorite malo nogomet, to politika. Današnji vaš govor zapravo je bio kao ne politički testament, ja odlazim, nego neka politička platforma, ja sam tu. Sad ste me smijenili, ali sam ja tu. Ja jesam tu, ja sam tu, mi je tu živimo, tu je moj obitelj. Ali, mislim, dosta se sada pita i dosta su ovi spinovi, ako ništa mogu reći, ovi 4 mjeseca sam upoznao se dosta oko ovi spinove. Staću na loptu sada. Ova vlada će funkcionirati, tehnička vlada ćemo trebati sada na jedan drugi način funkcionirati. Ali dok su izbori, dok se ne formira nova vlada, što god je ta sudbina, ova vlada će funkcionirati, ja imam malo vremena da vidjeti u koji smjer ću ja otići. Ali da li, ako dođemo na izbore, ćete se vi politički angažirati? Vrijeme će pokazati.
Ja nisam živjeli nikak... ste na zapadu, uvijek ma, ja i u biznisu ste, okay. Uvijek ja volite direktno govoriti. Vrlo direktno u stvari govorim, možda ono, možda to što sam rekao nije direktno, ali ja mislim, ja ću sada stati i vidjeti, ja mislim, kako su šanse trenutno? I mislim, vidjet ću opet sa obitom, šta, mislim, to je odluka koja, i kao ova odluka nisam sam donesao, to opet dobro. To je obitelj i to nisu takve odluke koje sam donesao. Ko će biti presudan, obitelj ili možda neke političke opcije koje vam ponude angažman? A to su sad sve spekulacija. Ja mislim da sada opet tu sam došao, dao sam sve od sebe. Najbolje namjere, situacija takva kakva je, sami ste rekao, politička scena je takva kakva je. Ja mislim da čak i za Hrvatsku beka da Hrvatska treba nekakve promjene. Ovo tako zvan eksperiment ćemo ono kako svi iskoristiti taj eksperiment. U svaki eksperiment kao evo bivši kemičar, ja mislim da namjera koji taj tako zvan eksperiment imao je da evo, da neko dođe izvana i da neke stvari poboljšamo. Tako, nije, ja mislim, nije prošlo. Nažalost, mislim da nije moglo proći. To ne znači da, evo, kao eksperiment, možda da su malo bili drugačije elemente, eksperiment bi bio uspješan. Zato ja mislim da mi ne smo sada gledati da eksperiment nije bio uspješan, nego možda nekakve elemente u taj eksperiment nisu se poklapale. Pacijent je još uvijek živ. Barem tako. Da li Most je do kraja ostao s vama? Lojalni su vam bili potpredsjednik i svi ministri. Da li vidite konkretno s njima suradnju? Ako vam je ponude. A šta to znači suradnju? Pa recimo da budete na nekoj listi od Mosta politički. A dobro, to opet se vratimo na isto pitanje. Ja mislim, nisam odlučio ništa. Ja mislim, sad ću malo stati i vidjeti situaciju. Ja mogu samo reći da sa Mostom sam imao sam odličnu suradnju, ali isto imao sam i dobru suradnju sa mojim ministrim koji su u HDZ-u. Tako da tu da je svima vrlo jasno. A kad je reč o gospodinu Karamarka i Petrova, ono što se dosta pričalo i ono, da ja više prepadam Mostu nego HDZ, to nije to. Nego gospodin Petrov se više angažirao u rasprave, u idejama koje je došao, nego gospodin Karamarko. O tome se radi. Niste mi samo rekli još kada ćete donijeti konačnu odluku. Mjesec, dva. Evo, ja mislim imamo sad ova tehnička vlada treba evo, prvo završiti svoj posao i onda u pravo vrijeme ćete čuti. Znači, kroz mjesec dana? U pravo vrijeme ćete čuti. Dobro, jedan od vaših ministara je vaš možda nasljednik, gospodin Marić. Mislite li da će uspjeti, da će uopće biti vaš nasljednik? Ja nemam ništa nego najbolje riječi za gospodina Marića. Mi smo odlično surađivali, on je evo, ja bih ga zaposlio dok sam bio još u tebi kao financijaš ili vrhunski financijaš. Ja mu samo želim, evo, najbolje. Mislite da će uspjeti? Ja mu želim najbolje samo. Tko stoji iza vas? Biznis, crkva? Moj obitelj, evo, to je to. Samo to? Obitelj. I mogu reći ovih dana prijatelji, koji s kime evo, surađivam, i građani, mogu reći, ovaj dan dok sam bil vani evo, na kavu, mnogi su došli i rekli su gospodin Rešković, hvala to šta radite, šta ste učinili i mnogi su mi dali podršku. I evo, i njima sad mogu reći puno hvala. Temeljem Ustava morali se surađivati s predsjednicom. Kako bi vaš odnos ili suradnju ocijenili toplo, hladno, korektno? Ja, dobro, mislim u početku okolo ta cijela afera SOA-e, svi znamo ta situaciju. Ja i predsjednica smo partner, ja bih tako rekao. Ja mislim da imamo nekakve zajedničke ciljeve i to da podignemo gospodarstvo. Vidjeli ste sami da predsjednica je vrlo aktivna i kad su bile ove delegacije iz Turske ovdje, Kazahstan. I evo, takvoga partnera za jednog premijer je ono, samo bonus, ja bih rekao, za vladu. Dobro, je li SOA danas neovisna ili ipak se s njom može politički kontrolirati i ima li tu zloporaba? Ne, ja ovo ću reći, evo, kao premijer i tu mogu, evo, mislim, predsjednica će i već je sama, ja mislim, komentirala da mi, evo, SOA je institucija koja radi svoj posao, mi smo stavili jednog kvalitetnog osobu kao ravnitelj SOA, gospodin Markića, koji je pokazao da je stručnjak, da radi svoj posao i ja sam uvjeren da smo podigli SOA na jedan vrlo profesionalni... To vi mislite, a da li mislite... Da li građani mogu biti sigurni da nema zloporaba od strane političara u ovom slučaju da od vas kao predsjednika ili predsjednice? Ja mislim da mogu građani mogu biti sigurni da se ta institucija vodi na jedan pravi način. I opet smo mi dio danas NATO i povezani smo sa drugim službama, tajne službe. I tako da mislim da smo pokazali da možemo funkcionirati na jedan
evo, svjetski nivou. I samo mi na kraju otkrijte ovo među nama. Mislite li da će Tomislav Karamarko složiti novu većinu ili ćemo ići na izbore? Ja mislim da ćemo ići na izbore. Što prije? To ćemo vidjeti. Ja mislim da sutra je predsjednica pozvala ove stranke na razgovor, pa ćemo da vidjeti šta će u stranke reći. Ja sam siguran, bar sam uvjeren da će predsjednica vidjeti situaciju kakva je, gdje su stranke. Ako vas pita, što bi joj vi sugerirali? A neću, to je sada njezina dio posla. Sara. Ja mislim da ona se, što vidite, vrlo brzo angažirala, dobro prepozna situaciju koja je Hrvatska i da će vrlo brzo reagirati. Ako ćemo na izbore, mislite li da će Tomislav Karamarko onda ostati predsjednik HDZ-a? To je do HDZ-a. Kao znati, ja nisam član ni HDZ-a, ni jedne stranke, tako da vrijeme će pokazati. Gospodine Orešković, hvala vam puno. Još ćemo imati prigode vas vidjeti kao i tehničkog predsjednika vlade. Hvala puno. Bio je Tihomir Orešković, predsjednik vlade koji je danas opozvan.